Ministrica kulture spomenula revizionizam, povijesni revizionizam, vidite li ga vi danas u našem društvu i gdje ga vidite i vidite li ga možda i u Saboru? Vidim ga prečesto. Vidim ga u brojnim istupima koji se trude ostati na granici u ovoj sivoj zoni koju je vaša kolegica spomenula. Vidim ga. Da ga ne vidim, ne bih o tome govorio. Da ne vidimo problem, ne bi pisali i pripremali zakon. Ne bi sjedili sa svim političkim strankama u Saboru koje su htjele u organizaciji Židovske općine i Saveza antifašista. Da ne mislim da je ovo bitno, uputili bi kao opozicijska stranka taj prijedlog u proceduru znajući da će ga vladajući odbiti. Ovako išli smo putem za koji smo se nadali da će polučiti uspjeh. Ali odgovornost je na onima koji imaju većinu. Odgovornost je na onima koji u ovom trenutku imaju moć da nešto u Saboru usvoje. Našu potporu će za to imati.